Dragi moji gledatelji, današnju emisiju mi lijepo slušajte. Govorit ću vam o ključnim mineralima koji imat ću veliku šansu da vama značajno pomognu ukloniti one otekline koje vi imate u vašem tijelu. Upravo te otekline, velikom broju slučajeva, vama stvaraju velike probleme. Jer značajni problemi sa oteklinama budu vezani sa bolesnim srcem, bolesnom jetrom, bubrezima, bolesnim čak i plućima. Međutim, postoje neke bolesti koje se nazivaju limfni edemi i slično, koje su bolesti koje se jako teško danas liječe i da ne kažem pijete velike količine lijekova svaki dan, sve to može potencirati da vi imate značajno rizik od nastanka samih oteklina. Možemo reći da čak i hormonalne promjene mogu uzrokovati otekline. Ono što moramo znati da je ključni mineral za otekline i kontrolu tekućine u organizmu kalij. Kalij je jedan od onih najvažnijih elemenata u tijelu. Kao elektrolit ima zadatak da održava ispravan napon na staničnim membranama i prenosi električne impulse između samih stanica. To znači da kontrolira rad mišića, uključujući srce i odgovoran je svaki otkucaj srca. I on kao takav ima nevjerojatnu bitnu ulogu, slušajte me lijepo moji dragi gledatelji, da kontrolirate nivo i koncentraciju ili razinu tekućina u organizmu. Jer vi to ne možete nikako napraviti ako nemate adekvatnu koncentraciju ili balans između nečega što se naziva kalcij, zapravo nešto što se naziva kalij i nešto što se naziva sami natrij. Ono što možemo reći, sudjelujući u procesu izgradnje aminokiselina i proteina, također je pravilan proces potreban za izgradnju mišića i mišićne mase. Djeluje kao antagonist natriju koji u velikom količinama u tijelu zadržava tekućine i uzrokuje otekline. To zapravo radi s nečim što se naziva natrijeva kalijeva pumpa. Da mi lakše moji gledatelji shvatite. U velikom broju slučajeva imate izuzetno veliku količinu natrija, odnosno soli u organizmu. To vi se unosite uz putem hrane, da vi toga uopće niste svjesni. Sol kao takva, isto tako kao i šećer, ima nevjerojatnu mogućnost zadržavanja tekućina u organizmu. Vi ako imate kroničan nedostatak samoga kalija, što ja sam praktično siguran da ste u velikoj šansi da imate, vi imate puno veću koncentraciju onda soli i ta sol zadržava vaše tekućine, preneseno znači veće otekline, veći problem. Upravo simptomi niskog kalija se nazivaju hipokalemija i mogu biti nevjerojatno opasni. Mogu uključivati glavobolje, dehidraciju, lupanje srca i oticanje žlijezda i tkiva. Problem je što mi jako malo kalija unosimo na dnevnoj bazi. Ono što zapravo morate znati. Mi u svakodnevnoj prehrani trebali bi uzeti oko 4700 mg kalija. Mi to danas ne ulazimo ni blizu. Moderan način života sa izuzetno lošim namirnicama koje mi danas konzumiramo redovito, mi praktično ništa ne unosimo kalija. Ni 10% što bi nama trebalo. I što je isto tako preneseno. Znači, moji dragi gledatelji, vi što ste stariji imate veći rizik od nastanka problema sa kalijem, sa nastankom rizika od oteklina. I to se najčešće vama događa svima iznad 40, 50, 60 godine organizma. Posljedica načina života, posljedica godina života, starijih godina života, vi sve kalije imate sve manje i manje, posljedice svega su tu otekline. Ono što vama zapravo treba su namirnice koje su bogate sa samim kalijem. Kao što su grah, bijeli lima, crni pinto, čak mornarički ili garbanzo grah. Leća, slanutak, grašak, soja, edamame, artičoka, krumpir i slatki krumpir. Baterna, tikva, bundeva, špinat, blitva. Kelj, potočarka, cikla, prokulica, banane, losos, sardine i sami grejp. I tekako, dakle, vodite računa, trebate uzeti. To su sve ove zdrave namirnice koje vi ne volite jesti, jel tako, moji dragi gledatelji? Međutim, činjenica je takva. Što ste stariji, praktično sigurno ste u nedostatku kalija, imate disbalans kalija i natrija, otekline puno veće. Još vodite mi računa. Ako niste u stanju jesti hranu što bi bila velika šteta, uzimajte dodatke prehrani na bazi kalija. Specijalno će vam tu veliku ulogu igrati kalijev citrat. Dakle, zapamtite, kalijev citrat kao dodatak prehrani bi vam mogao pomoći. Ono što vama itekako treba, uz sami kalij, apsolutno nešto što se naziva kalcij i magnezij. Kao dodaci prehrani magnezija uzimate 1500 mg dnevno, a kalcija 1000 mg dnevno.
Dakle, to su jako bitne informacije. Uz sami kalij vi morate apsolutno imati kalcija i magnezija, jer ova 3 minerala će na potpuno prirodan način dati šansu da se vaše otekline smanje. Još što sve želite jesti je hranu bogatu kalcijem, kao što su organski mliječni proizvodi, sardine, alge, tamno lisnato povrće, badem i šparage, prehrambeni kvasac, brokula, kupus, maslačak, datulje, kelj, kelp, zob, šljive, sezam su namirnice koje su bogate sa imate sve lijepe krasne namirnice, imate krasne namirnice bogate sa kalcijem i još trebate voditi računa da u redovitoj prehrani uzimate hranu koja je bogata sa magnezijem. A to je prije svega špinat, tikvice, sjemenke, bundeve, lima, grah, tuna, smeđa, riža, badem i tamna čokolada, avokado, banane, tofu, pšenične klice, aljaški kraljevski rak, maslac od kikirikija, melasa, kruh od integralnih žitarica, morske alge, amaranт, sjemenke suncokreta, skuša, indijski orašić i laneno sjeme su namirnice koje po svim znanstvenim istraživanjima imaju najveću količinu samoga magnezija. Još jednom da mi shvatite, moji dragi gledatelji, cink, kalcij i magnezij će igrati ključnu ulogu za izbacivanje otekline. Međutim, nemojte se, moji dragi gledatelji, nadati da će samo ova 3 elementa vama u potpunosti ukloniti tekućine iz organizma. Jer ono što vi zapravo morate napraviti, uzrok svih vaših bolesti i oboljenja su nekakve tegobe koje u suštini imaju problem sa srcem, jetrom, bubrezima ili slično. I vi, ako ne liječite prirodno vaš originalni problem, vama unos bitnih minerala i vitamina neće imati abnormalnu bitnu ulogu. Jer ovo će vama značajno pomoći, naravno da vama ukloni otekline, ali ako značajno promijenite vaš način života. I zdrav način života nije nešto što vi trebate prakticirati nekoliko tjedana, nekoliko mjeseci. To je ono kao što bi se vi sad jako razočarali kad bi uzimali cink, magnezij, recimo kalcij, svaki dan, barem na mjesec dana, 2 mjeseca i vaše otekline ne bi značajno nestale iz organizma. U nekim slučajevima će to biti, ali u nekim slučajevima se to uopće neće dogoditi. Ovi slučajevi, kada vaše otekline ne izlaze uz jednostavan unos minerala i vitamina, znači da imate puno veći problem. A da vi taj problem itekako riješite, vam trebaju pravilni programi prirodnih liječenja za cijelu godinu. Dakle, morate imati strategije kako se zdravo živi. Jer vi ako ne živite zdrav način života, radite sve što ste do sad radili, pijete enormne količine lijekova i se nikada nećete izliječiti od vaših oteklina u organizmu. Zato vaši medicinski stručnjaci bi trebali biti tu koji će pomoći svima vama uz adekvatne prirodne lijekove i programe, dakle pravilne strategije za cijelu godinu, onda vi imate enormnu šansu da se vaše otekline u potpunosti izliječe. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Dakle, zdrav način života nije nešto što ćete vi prakticirati mjesec, 2, a ostatak godine ćete raditi što hoćete, nego to mora postati jednostavno stil života. Svih 12 mjeseci u godini vi zdravo živite i ako to napravite, dakle vjerujte, moji dragi gledatelji, vi ćete perfektno zdravi, a isto tako ćete ukloniti ove vaše otekline sigurno i trajno i nikad zapravo više nećete imati problema ovoga tipa. I moji dragi gledatelji, kako vi uklonite otekline, ali na prirodan način, komentirajte dolje ispod video zapet. Koji su ključni vitamini koji mogu pomoći svima vama u uklanjanju oteklina? To saznate u ovom video zapisu pored mene. Hvala najljepše što me pratite, moji dragi gledatelji, pratite me i dalje. Na druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.